već krajem siječnja najavljeno je kako se otkazuje šahovski turnir Dubrovnik Open, a onda i međunarodni judo turnir Kup Sveti Vlaho koji se treba održati u Dubrovniku proteklog vikenda. Špekuliralo se o tome kako se radi o posljedicama pada proračuna, no predsjednik kluba ima drugo objašnjenje. Zato što smo morali poći na državno prvenstvo za kadete nas se poklopilo, eto to. Uzrok svih poteškoća što se financija tiče kod pojedinih klubova i udruga je politička igra kojom je neformalna koalicija nastojala s vlasti maknuti Andra Vlahušića. Nažalost, kolateralne žrtve su upravo sportski klubovi. Judo klub ipak nije jedna od njih jer, kako kažu, otkazivanje nema veze s financijama. Nikakve financije, ništa, čisto tehnički situacija koja se događa u sportu. Nama je prioritet državno prvenstvo i mi smo poveli djecu državno prvenstvo, osvojili smo medalju i to je najglavni cilj. Propušteni turnir odradit će sa prvom sljedećom prilikom i to za 20 dana, poručuje predsjednik kluba.